U organizaciji Saborske međuparlamentarne skupine prijateljstva Hrvatska-Izrael održana je konferencija o vjerskim slobodama. Naglasak je na antisemitizmu koji je naglo porastao nakon početka rata na Bliskom istoku. Samo u Francuskoj bilo je više od 1500 slučajeva neke vrste nasilja prema židovima. Sa skupa je poručeno i da su na globalnoj razini kršćani i dalje najprogonjenija vjerska skupina. To je naravno začuđujuće za sve, jer Europa svoje korijene baštini na judeokršćanskoj tradiciji. Onda se sa pravom pitamo kako je moguće da oni koji su doprinijeli stvaranju ove zajednice u kojoj svi živimo i čije vrijednosti baštinimo, su izloženi raznim napadima i progonima. Danas imamo ovdje goste koji su meritorni, koji će predstaviti svoja izvješća i želimo u stvari osvijestiti donositelje odluka, prije svega političare, ali i one koji su javni djelatnici, da su vjerske slobode važne. Nakon jezivih napada Hamasa na Izrael, vidjeli smo brojne primjere antisemitizma u Europi. Nismo mislili da će se to ikad više dogoditi. Vidjeli smo Davidove zvijezde i šarane po kućama i da se molotovljevi kokteli bacaju na sinagoge. Židovi sad žive u strahu, 80 godina nakon holokausta. To je neprihvatljivo.